Vid Bešlić. Porod. Babe na selu stvaraju embrij. Svojim uvjerenjima mijenjaju seljanima crte lica, usjeve i zacjeljuju rane. Babe na selu proriču, odgovaraju na pitanja: hoće li sutra biti u šumi gljiva? Zašto krave već 10 dana ne pasu? I kad je nastao svijet? Babe na selu dobro znaju je li svijet uopće nastao.